Hvaljen Isus i Marija, dragi mladi. Nadam se kako ste uživali u dosadašnjem programu. Evo za vas imamo jedno iznenađenje. Sa nama preko telefonske linije nalazi se varaždinski biskup u miru, monsignor Josip Brzljak. Monsignor, čujemo se. Čujemo se. Lijepi pozdrav vama i svima koji nas slušaju i gledaju. Naime, naš gost je kumče Alojzija Stepinca, te će nam par riječi reći o njemu. Za početak bi vas pitali malo o njegovom karakteru. U javnosti je on predstavljen kao čovjek od čelika koji je dosta stoički sve podnosio što se događa. Dok s druge strane djeca su ga zvali Isusa karamelama. Pa evo, koja je verzija bliže tome? Pa jedna i druga. Odnosno, pitanje je prema kome se on postavio, prema kome je bio onako čvrst, a prema kome je bio na neki način blag, kada je to bilo. Evo ja kao član njegove uže rodbine, kao unuk njegove sestre, mogu ga prikazati kao evo člana, ja bih rekao, naše šire obitelji, kojega smo mi u obitelji zvali vujac. Vujec, znači imali smo jedan tako prisan odnos, ne samo po riječima, nego i po razgovoru s njime. Kada je on došao u Krašić 51. iz Lepoglave, ja sam tada išao prvi razred osnovne škole, dakako da je to bilo jedna novost i sigurno da smo imali na neki način jedno svoje strahopoštovanje prema njemu, znali smo otprilike što je on sve pretrpio, ali onda kada smo ga susretali, onda smo vidjeli da je to jedan čovjek blage naravi, čovjek koji voli svoju obitelj, koji voli čovjeka, koji voli na poseban način djecu i koji se rado susreće sa svojim sumještanima u Krašiću. Susretao je ljude s kojima je prije nekada išao osmogodišnju školu i razgovarao je o poljoprivredi. On sam bio o tome dosta upoznat jer se sam bavio poljoprivredom dok je bio mladić. Tako da je on znao razgovarati najnormalnije stvari o kojima razgovaraju ljudi krašičkog kraja u to vrijeme sa raznim teškoćama kroz koje prolazi. On je onda tješio, ali evo bio je zaista čovjek kojemu se moglo normalno razgovarati i posebno dakako uživao je u razgovorima sa djecom. Jer djeca su uvijek otvorena, oni su, ja sam već bio Dušević prvi razred, ja sam znao da je, govorimo vi, ali mala djeca, oni su mu rekli ti, gdje si, pa mi te tražimo, gdje si ti, jer su očekivali od njega bombona. I onda su ga tražili, nekada nije ga uvijek bilo, nekada su znali se prikrasti čak u njegovu sobu da časne sestre koje su ipak bile dolje malo, da nisu ni znali, one bi došli k njemu, pokucali na vrata, i rekli daj bombona. Dakle, on se onda smijao, bilo mu je to drago. I takvi razgovori s djecom su ga veselili. A tek kasnije smo mi doznali kako on zapravo sve to podnosi, kako trpi to progonstvo prema onima kojima je sigurno bio uvijek onako hrabar i čvrst. Prošao je Lepoglavu kada su mu nudili, evo, pođi u Rim, bit ćeš slobodan, uživat ćeš tamo i bit ćeš čašćen, slavljen, ali da kako, on je rekao, nikada neću napustiti svoj narod, ja sam tu, vi možete od mene činiti što hoćete, ali jednostavno ja neću nikada napustiti svoju službu pastira Zagrebačke crkve, odnosno ne samo Zagrebačke, nego i cijelog hrvatskog naroda. I tu je on bio čvrst, ali u odnosu prema ljudima, pa onda mi smo kasnije, kada smo se pripremali za sakramente i pomirenja, išli k njemu na ispovijed. On je ispovijedao u crkvi i tu smo vidjeli njegovu blagost, a onda isto tako i u propovjedima gdje je bio on dosta čvrst i strog, ali jednostavno u nastupu bio je blag i moglo se zaista s njime razgovarati. Svaki čovjek, ne samo neki visoki ljudi koji su tu i tamo mogli doći do njega, nego zaista svaki onaj seljak kojega je on sreo na šetnji, on bi stao, razgovarao, ponudio je djeci bombone, a starijim ljudima koji su bili pušači čak je znao imati i cigarete u džepu. On nije pušio, ali bi znao ljudima ponuditi
jednostavno na taj način uspostavili neki kontakt i vidjela se ta blizina s kojom je on osvajao ljude. I tu zapravo vidimo onda i što zapravo biti svet čovjek, gdje treba biti čvrst, a gdje treba opet biti onako mekan i pristupačan kao što je on zaista bio kroz cijeli svoj život. Vi ste bili sa njim, to jest uz njega u njegovim posljednjim danima. Pa evo, možete li nam možda malo opisati kako je to izgledalo, kako ste vi to osobno proživljavali možda? Pa, u posljednjim danima, ja sam već te godine, 59. 60. bio prva godina u sjemeništu na Šalati. Došao sam kući za božićne ferije i onda sam još bio s njim. I da kako razgovarali smo, već sam tada ja malo više znao ko je on zapravo, što znači njegova služba, ali vidjelo se već da je boležljiv, da je bolestan, ali je dolazio u crkvu, tamo smo ga susretali, išli smo na blagoslov župne kuće gdje je on bio, tamo smo malo razgovarali, nismo još očekivali da bi to ta smrt mogla tako brzo biti kao što se dogodilo, jer on je pobolijevao kroz više godina, dolazili su liječnici i njemu pomagali u raznim teškoćama. Nudili su mu čak i da ode nekuda van, neki vanjski liječnici da mu pomognu, ali da kako nije htio, nego su dolazili iz Zagreba neki liječnici koji su ga pokušali malo pomoći u tim njegovim bolestima. Dobivali su oni upute iz inozemstva što treba činiti, ali da kako vjerojatno i to trovanje u Lepoglavskom zatvoru je prouzročilo njegove tegobe, tako da je evo već relativno, čovjek bi rekao, mlad, umro u 62. godini života. Tako da ja sam nakon božićnog ferije otišao na Šalatu, opet u sjemenište, i onda nakako 10. veljače me je pozvao rektor i rekao, evo, umro je tvoj rođak, kum, i trebalo bi ići na sprovod. Ja sam tada išao u Krašić jer se nije znalo gdje ćemo biti pokopan. Najprije su mislili da će biti samo u Krašiću. Tito nije dao dozvolu da bude u Zagrebu. Onda su neki rekli, pa onda će od Krašića nastati Nova Marija Bistrica, Hodočašće. Onda su ipak rekli, dobro, onda neka bude u Zagrebu u katedrali. Tako da sam išao u Krašić. I onda se drugi dan opet iz Krašića vraća u Zagreb, a kakve su bili prometi, straže, vojska, policija, to je jedna priča za sebe, to je zaista nešto. Ali on osobno, evo, to svi znamo, župnik je to bio svjedok svemu tome, baš sam ove godine na svječnicu bio u Krašiću i onda sam tamo rekao kako je on na svječnicu te godine, dakle 2. veljače 60. rekao župniku, blagoslovit ćemo svijeću koja će mi uskoro trebati. Dakle, on je, evo, kao Boži čovjek, kao, ja bih rekao, prorok, gotovo navijestio da je njegov kraj života blizu, da on završava ovo svoje zemaljsko putovanje i da ga ta svijeća blagoslovljena vodi. I zaista, on je tu svijeću držao u ruci kad je umirao, i kad je već umro, još su časne sestre držale tu svijeću njegovim rukama i molile da zaista, to je tako jedan simbol, da evo ta svijeća koja mu gori u rukama, on već nije tu, a sigurno već uživa vječno svjetlo u nebu. Tako ta simbolika svjetla od svijećnice do njegove smrti je sigurno ono o čemu on imao svoje geslo, u tebe se Gospodine uzdam, i sigurno da je upravo svetački preminuo. Postoje li možda neka anegdota ili nešto što vas posebno veže za njega? Da, da, on je zaista bio jedna prisna osoba. Ja sam te godine, kad sam već došao na ferije za Božić, onda sam ponio nešto sličica. Mi smo onda imali rijetko sličice kao što danas imamo ove. I onda sam nekoliko, mi kolega zamolio, daj odnesi neki, potpišete sličice. Onda sam ja donio to njemu, a na jedno je već bio neki tekst, neke molitve, onda onako veli, a kamo ti se tu potpisao? Pa onda rekao, malo tu stisnite slova pa potpišite. Dakle, vidite kako sam mogao njim najnormalnije razgovarati i biti onako baš u jednom prisnom odnosu. A
Kakav je bio između četiri zida, to sigurno su, evo i župnik Vraneković, časne sestre su itekako znale da je on onaj koji nastoji preko njih pomagati. Oni bi dolazili bi siromasi na župni stan, on je uvijek bio onaj koji... Časne sestre su morale paziti da ne bi razdijelio nešto od svoje odjeće, da ne bi on sam u čemu imao. Zato su itekako morale paziti da ne bi sve ono što mu je potrebno podijelio, jer je zaista mislio na druge. Pomagao je koliko je on to tada mogao. On je dobivao neku pomoć malo izvana koliko je to moglo. Recimo kad se spominju ti bomboni, on ih je dobivao dobri ljudi. Ljudi su znali da on voli dijeliti bombone djeci i onda su mu slali te bombone, tako da je on imao nekakve zalihe i kad bi išao na šetnju onda bi napunio džepove sa bombonima da bi mogao djeci podijeliti. Evo, to je samo taj jedan odnos prema djeci, ali isto tako i odnos prema ukućanima, prema časnim sestrama, prema župniku, prema drugim ljudima koji su dolazili na župni stan. Tamo je bilo dakle njih dvojica, župnik i kardinal, i pet časnih sestara, sedam ljudi. Oni su imali domaćinstvo, oni su imali kravu od koje su dobivali mlijeko, oni su hranili svinje, oni su hranili kokoši, ali ljudi su znali da je sve to malo i zato su donosili nekada neku hranu njima, on bi to zahvalio, on bi susretao te obične seoske žene, ljude koji su dolazili, jednostavno razgovarao bi najnormalnije kao što ljudi međusobno razgovaraju, a on je znao teškoće razne, onda znao je i neke rodbinske odnose i onda je volio malo razgovarati da evo, na taj način malo ipak ima susrete barem s onim mještanima s kojima mu je bilo dozvoljeno razgovarati, jer kao što se zna, neki drugi ljudi iz druge sredina nisu smjeli u Krašić niti dolaziti. Evo, Stepinac je bio vaš kum i rođak, pa, a vi ste postali svećenik. Pa koliki je zapravo utjecaj na vas imao Alojzije Stepinac? Pa mogu reći da on nikada nije meni spomenuo on izričito da li bi ja bio svećenik. Ne, ali on je svojim primjerom privlačio, ali kada sam se odlučio poći i kada su se neki drugi u Krašiću odlučili poći u sjemenište, onda je rekao, ako kreneš u svećeništvo, moraš biti dobar svećenik. I kao dobar svećenik možeš najveće pomoći i crkvi i hrvatskom narodu. Hrvatskom narodu trebaju dobri svećenici. I zato njemu je bilo drago kada smo se odazivali. Iz moje generacije smo trojica krenuli u sjemenište, dvojica su kasnije napustili, otišli neka druga zvanja, ali su ostali i dalje dobri kršćani, katolici. I bilo je nekoliko nas koji smo evo, iz Krašića u to vrijeme išli u bogoslovi, postali svećenici, ali zahvaljujući samo njegovom primjeru, ne nekakvim njegovim nagovaranjima možda, nego jednostavno mi smo vidjeli, pa to je nešto što ljudima koristi, što je potrebno i gdje bi se čovjek onda mogao u svojem životu ostvariti upravo kroz svećeništvo. I to je dakle taj njegov utjecaj svojim primjerom, vjerojatno i molitvama. Uvijek se je molilo u crkvi za svećenička zvanja, za duhovna zvanja. Iz Krašića ima i dosta redovnica, dakle ženskih redovničkih zvanja i muški, tako da je to, taj njegov utjecaj bio upravo na taj način da primjerom pokaže da je to zvanje koje je dobro odabrati i koje će biti na korist i osobno onome koji se odluči, ali isto tako i korist drugima i u crkvi i u cijelom hrvatskom narodu. Hvala vam puno na ovim riječima, sa tim ćemo i završiti. Ja bih vam samo želio reći, možda već vi to i znate, ali zaštitnik hrvatskog nazemlja je upravo Alojzije Stepinac, a pošto je on naš zaštitnik, nazemlje će se samo pozvati kod vas na jednu duhovnu obnovu, a o datumu ćemo se još dogovoriti. Vrlo rado, ako mi bude zdravlje dopuštalo, rado ću se, evo možda da to upriličimo upravo u Krašiću, da mogu pokazati onda ona mjesta gdje on bio i kuda se je šetao. To je vrlo interesantno, to je jedan lijepi kraj
i bilo bi mi drago da se evo dogovorimo i bit ću rado s vama, jer sjećanje na njega i meni je uvijek i jedno duhovno osvježenje i kao rođaku, ali isto tako evo kao i blaženiku crkve. I mi se nadamo skorom susretu, čim nam mjere dopuste. Još jednom hvala vam puno. A vi, dragi mladi, uživajte u ostatku programa. Hvala vama, lijepi pozdrav svima. Hvala Isus.